Luka Basi predstavlja spot za pjesmu Taksi. Dražen Žanko proslavio 40 godina karijere koncertom od stoljeća 7. Kamen i more. Božićni koncert Želim život i ove godine na glavnom zagrebačkom trgu. Povodom 20 godina rada ženska klapa Armorin predstavila novi album Dite. Premijera spota Ljubav niti zaplela, izvodi klapa Kambi. Cijele noći vozimo se ja i stari taksi. On je prešao bar milion, a ja još na praksi. Ljudi uđu pa mi kažu gdje su noćas bili. I uglavnom priča ista, previše su bili. Pazi mali na krivine, kad to kažu meni sine. Nije fešta bila ako nemaš tri promila. Carapana, ako nema maligana. Ako nisi noćas pio, kla nigdje nisi bio. Gospođo, je li sve okej? Kamo idemo? Šta ste napravili? Ajme meni. Aj. Jedva uđe gospa ruža, varala je muža. Subota je, ljudi moji, pa se i ne broji. Muzikanti idu zgaže, uvijek skonto traže. Gazda nije lovu dao, napio se i pod šator pao. Pazi mali na krivine, kad to kažu meni sine. Nije fešta bila ako nemaš tri promila. Nije dobro bilo gdje se vino nije pilo. Nije bila tarapana ako nema mali gana. Ako nisi noćas pio, fešta bila ako nemaš tri promila. Nije dobro bilo gdje se vino nije pilo. Nije bila carapana ako nema maligana. Ako nisi noćas pio, kola nigdje nisi bio. Ako nisi noćas pio, Dražen Žanko proslavio 40 godina karijere u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Na svečanoj proslavi sudjelovali su brojni gostujući umjetnici i cijenjeni glazbenici: Jasna Zlokić, Zorica Konđa, Đani Stipaničev, Max Hozić, klape Filip Dević, Larus i Diadora, te drugi. Puna dvorana, 40 godina, znači došli su dragi prijatelji, ljudi koje ne znam, koji vole moje pjesme. Drago mi je da je bila ovako lijepa atmosfera uz dobre glazbenike, uz zborove, plesne ansamble, uz moje prijatelje, drage pjevače, Zoricu Konđu, Jasno Zlokić, Đuku Čajića, Đanija Stipaničeva i Maksa Hozića. Znači, bila je jedna stvarno, po mom guštu, odabrana ekipa, tako da sam i ja na jedan način uživao svemu tome. Dražen Žanko, 40 godina karijere, kako autorskog, tako i pjevačkog, izvođačkog, što reći, prekrasan koncert.
Klapa Dijadora iz Zadra, čiji sam član, je i više nego zadovoljna i naprosto smo ono sretni što smo sudjelovali u tako jednom projektu. Čast, poštovanje i šta mu reći drugo nego da jednostavno nastavi dalje. A ja ću mu reći još 40 pa neka se ljuti, ali eto, Dražene, još toliko dobri pisama. U bogatoj karijeri Dražena Žanka nastalo je toliko pjesama da ih je nemoguće izvesti u jednoj koncertnoj večeri. Krasno, mislim, evo, ovo je oduševilo me na neki način, ova organizacija, ovako broj sudionika u ovoj večerašnjoj večeri, sigurno i publika na kraju krajeva je pokazala svojim aplauzima šta znači, evo, na kraju krajeva Žanko, s kojim smo mi dugo godina sarađivali, jel? To je ono već od 91. negdje kad je ta prvi put Ostojeća sedmoga izvedena, pa do dan danas. Ali smo i prije još bili s njim. Neke od 22 izabrane pjesme bile su Dalmatinska, Sve lipote juga, Ne bojim se Neverina, Maslina, Materine riči. Pjesme su moje autorske, znači cijela je večer bila autorska, što daje opet poseban jedan pečat ovoj večeri. Neke pjesme ljudi vjerovatno nisu ni znali, ali u svakom slučaju u dobroj atmosferi su je vjerovatno lijepo primili. Na listi odabranih pjesama našla se i ona svima nam poznata, Od stoljeća sedmog, čiji je tekstopisac najpoznatiji kaštelanski pjesnik, pokojni Ivo Cvitić, a koji su na kraju koncerta izveli uz Žanka i svi gosti. Surađujem sa raznim tekstopiscima, što mi je isto vrlo bitno. Znači da smo na istoj valnoj dužini što se tiče glazbe i onda ne znaš nikad šta će biti, ali važno je da radiš, da surađuješ, da se družiš, da pričaš. Sve je bitno šta jedeš, jeli, šta piješ, sve je to pjesma neka u životu. I onda mi to pretočimo u note i onda eto, izađe pisma. Dražen Žanko primio je i svečano priznanje najveće hrvatske izdavačke kuće Croatia Recordsa za dugogodišnju uspješnu glazbenu karijeru. Kad je čovjek muzikalan, ima nešto u sebi da zrači glazbom, onda on lako nađe inspiraciju. Znači, najvažnije je da se ti tako osjećaš i onda ubereš iz života raznih situacija neku ideju, neki događaj i pretočiš ga u pjesmu. Ovu glazbenu večer zaokružili su zbor Ivan Plemeniti Zajc, plesni ansambl Ivan Goran Kovačić uz nezaobilaznog Joška Ševu, a sve uz pratnju orkestra Josipa Cvitanovića. Utorak 17. prosinca Zaklada Ana Rukavina održat će tradicionalni 14. po redu božićni koncert Želim život na Trgu Bana Josipa Jelačića u Zagrebu. Koncert se održava u sjećanje na Anu i 13 godina od njenog preranog odlaska, te kao zahvala svima koji su se tijekom ovih 13 godina na bilo koji način uključili i pomogli radu zaklade, koja je uvelike unaprijedila razvoj hrvatske hematologije. Podršku za 13 godina rada zaklade svojim nastupom daće i brojne zvijezde hrvatske estrade: Maja Šuput, Vigor, Željko Bebek, Sanja Zec i Marinko, Psihomodo Pop, Opća opasnost, Indira Forca, Mejaši, Matija Cvek, Domenika, Vesna Pisarović i Pravila igre. Ženska klapa Armorino osnovana je prije 20 godina pri Studentskom centru u Zagrebu, a danas iza sebe broje razna priznanja. Klapa Armorin se od svojih samih početaka, znači od te davne 1999. godine, vodi jednom osnovnim ciljem, jednom osnovnom misijom, a to je očuvati od zaborava autohtonu a cappella klapski izričaj. I naravno, tijekom svih tih godina rada su došle te brojne nagrade, a one nam potvrđuju zapravo da to što radimo, da ima nekog smisla i da je to što radimo kvalitetno. Uz proslavu 20. godišnjice u Muzeju za umjetnost i obrt, Klapa Armorin održala je promociju novog albuma Dite, koji govori o ženi, njezinim ulogama i emocijama koje je prate kroz život. CD je zapravo žensko pismo kroz glazbu i kroz stihove u svoj toj nekakvoj paleti ženskih emocija i uloga, od razigrane, zaljubljene djevojke do koropadnice, do razočarane ljubavnice, pa do požrtvovne i snažne majke. Ali da, nije posvećen samo ženama, posvećen je i svim muškarcima koji ih vole. Mi smo to snimali zapravo po našem guštu i onako kako se to nama sviđa, onako kako bismo mi voljeli da to zvuči.
ako je to prepoznato od strane publike, ako je to prepoznato od nekakvog tog šireg puka kome je zapravo namijenjeno, nama je to u svakom slučaju velika čast i osjećamo se svi skupa iznimno ponosni zbog toga. Zvukovi pjesama s albuma izvučeni su iz izvornih narodnih napjeva, što dokazuje njihovu neosporivu ljubav prema tradiciji, koja je od samog početka bila glavni pokretač Klape. Moram priznati da se nikad nismo fokusirali u našem radu na postizanje nekakvih nagrada, one su dolazile kako išao rad. Osim brojnih sudjelovanja na glazbenim događajima, iza sebe imaju i suradnju s redateljem Vjekoslavom Živkovićem za film Tišina mora, koji je na kraju osvojio nagradu za najbolju glazbu u Trsatu. Pa film je, mislim, takav medij. Film je, je medij koji ukuplja zapravo sve umjetnosti, od glazbe do pisane riječi, do slikovne riječi, tako da je to nekako bilo sve skupa izuzetno prirodno, ali jedno neobično i za nas u tom trenutku novo iskustvo i definitivno dragocjeno. Što se tiče nekakvih daljnjih planova, Klapa uvijek stremika, pogotovo u zadnje vrijeme, stremika radu na novom materijalu i mi i dalje uz pripremu ovog koncerta radimo na prikupljanju novog materijala i pripremi novog materijala koji će se onda u nekom trenutku možda naći na nekom budućem nosaču zvuka, a i svakako u vrlo skoroj budućnosti na repertoaru Klape. Dobro jutro, moja mila, što si noćas lipog snila, jesi li mene sanjala? Usnu ruža procvitala, poljubaca sto si krala, tu sa mojih usana. Ljubav nikad ne kuca, ona sama doskita, ključe bijelih bisera, vrata srca otvara. Stvoreni smo jedno za drugo, nebo zbog nas plakalo, sunce za nas zasjalo. Ispod zvijezda rasla srca dva, ljubav niti zaplela, zauvijek nas vezala. Lipo spavaj, moja mila, laka ova noć ti bila, čuvali te anđeli. Zagrli me prije zore, da ti mogu pričat snove, da te mogu ljubiti. Ljubav nikad ne kuca, ona sama doskita, ključe bijelih bisera, vrata srca otvara. Za nas zasjalo.